Ovih dana ne miruje ni tvornica Ivane Kindl. Dok se njezine kolegice prže po jadranskim plažama, ona se punom parom priprema za vruću jesen. A jučer je na nekoliko lokacija u metropoli snimila i novi spot. Priča Livije Knapić. Ivana Kindl davno je pjevala "Ja neću biti kao druge", a ovih dana to i dokazuje. Dok se njezine kolegice brčkaju po Jadranu, ona u vrućini metropole snima novi spot, i to za pjesmu koja je stara više od godinu dana i nalazi se na njezinu albumu Promjenjiva. Stvarno je bio jedan pozitivan pressing i na kraju je došao Filac i rekao na šta, genijalna ti je pjesma, ajmo raditi. I onda sam stvarno rekla idemo i to mi je baš jako drago biti, nije se planirao spot, ispalo je spontano. Meni je zapravo totalno super suradnja s Ivanom, već drugi spot radimo skupa i uvijek nekako kliknemo i dogovorimo se vrlo lagano sve. Kadrovi za ovu tužnu pjesmu o prevari bit će podebljani modernom tehnologijom. Nakon što sve snime, slijedi zahtjevna postprodukcija u kojoj neće izostati futurističkih pejsaža, ali ni lijepe prirode. Odlična je lokacija, evo čekam da ovdje snimamo. Prvi put sam ovdje, žao mi da nisam Badić ponijela. Ozbiljno, da sam ga ponijela, mislim da bi bilo samo takvo kupanja nakon što završimo kadar. No doći će i ona na svoje, jer odmah nakon snimanja Kindl juri put svoje oaze mira. Bježim na svoj otok na Mali Lošinj, dođite tamo, dođite kod nas, uvijek ćete biti kod našeg Cipelića u dvorištu dobro ugošćeni. Odande dolazim svakdje gdje treba raditi, tamo mi je baza. Samim time i premijera dugo očekivanog spota bit će tek na jesen, kad se ponovno vrati na vrućinu gradskog asfalta. Estradna trka očito je otišla na godišnji odmor.